Reparacija jaja, izrada i oslikavanje novih jaja, izrada taburea od sijena za radionicu slikanja i slično, samo su neki od sadržaja u kojima su uživali mališani u parku Petar Kočić. Vaskršnja jaja su, kažu, već bojili u vrtiću, a svoju kreativnost su pokazali i danas. Ja sam bojala jaja u vrtiću i moj drugar su bojali jaja. Reci mi, kako ćeš sutra proslaviti Vaskrs sa mamom, tatom? Pa tucat ćemo se sa jajima i koje bude najjače jaje, on će osvojiti najjače. A reci mi, šta danas radite ovde? Pa bojimo jaja. Je li ti lijepo ovde u parku sa drugarima? Da. Došla sam zašto znamo da je fino farbati jaja, da je to, znači, danas najbolji događaj za Vaskrs, to znamo da je baš fino danas raditi i... Znači, trebamo to da uvijek radimo, znači to nas podržava. A kaži ti meni, jesi ti sa svojom mamom ofarbao kući jaja? Pa, malo farbamo i vrtića, malo farbamo i kod kuće, tako da sve to doridi. Vaskršnji ambijent u parku oslikala je i izradila mlada slikarka Aleksandra Kecmana. Šarendilu smijehu i veseloj atmosferi pridružio se gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković, koji je svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti čestitao Vaskrs. Ovo druženje ima za cilj da naše mališane približi našoj kulturi, tradiciji i običajima, rekao je Stanivuković. Jednostavno želimo da ovi događaji koje organizuje grad Banja Luka zauvijek obilježe njihovo djetinjstvo i da uvijek s ljubavlju i radošću se sjećaju ovih najvažnijih i najljepših naših pravoslavnih i hrišćanskih praznika. Sa druge strane, grad Banja Luka sve ove važne datume obilježava sa građanima, dodatno animiramo, dodatno organizujemo radionice, upravo kako bismo i mi kao lokalna samouprava preuzeli veliki dio odgovornosti za širenje našeg nacionalnog identiteta, vjerskog identiteta i prosto da sve generacije znamo odakle smo, šta su nam korijeni i naravno tada je sigurniji put u budućnost. U saradnji grada Banja Luke i Kola srpskih sestara danas je organizovano i bojenje jaja u porti hrama Hrista Spasitelja.